poštovana dekanice profesorice doktorice Tomić, uvaženi članovi senata i uprave sveučilišta u Mostaru, draga obitelji, prijatelji, dragi gosti, kolegice i kolege. Meni je pripala čast kazati završne riječi na kraju našeg visokoškolskog obrazovanja, a na početku našeg životnog puta. I to nije lagan zadatak. Teško mi je danas oprostiti se od vas, od moje petogodišnje obitelji s kojom sam proveo jedan od najljepših i najtežih trenutaka i mogu reći da mi je bila čast dijeliti ih s vama. Smijeh i zajedništvo nas je povezalo od prvog dana kada smo krenuli na ovaj fakultet. Nismo ni slutili kakve ćemo uspomene stvoriti i na koliko ćemo prijatelja naići. Bili smo skupa kad smo stvarali lijepe trenutke, nezaboravna druženja, ali i kada smo trebali dati sve od sebe, kada su pritiskale obveze. Jer to su pravi prijatelji, oni koji su zajedno i u dobru i u zlu. Stoga moram danas, u ime svih nas, dragi roditelji, obitelji i profesori, svima vama reći jedno veliko hvala. Hvala prije svega našim roditeljima koji su podnijeli najveći teret ovog našeg petogodišnjeg puta. Njima ništa nije bilo teško, a vjerovali su u nas čak i onda kada mi sami nismo vjerovali u sebe. Hvala našim profesorima koji su s nama strpljivo radili i pravedno nagrađivali sva naša odricanja. Iako se to ponekad ne čini tako, svjesni smo uvjeta u kojima rade i bore se za bolje sutra, tako da smo ohrabreni njihovom dobrom voljom. Od svakoga smo preuzeli ono najbolje. Hvala našoj dekanici, profesorici, doktorici Moniki Tomić, koja je uvijek znala reći sve se može, dan ima 24 sata i čovjek ih treba znati rasporediti. Unatoč svojim brojnim obvezama, nikada nije rekla da za nas nema vremena. Uvijek je saslušala naše probleme i dala sve od sebe da ih riješi. Dekanice, hvala vam svemu. I na posljedku, hvala našoj dragoj referadi Mirjana, Franjo, Josipa i Anela. Vi ste kroz ovih 5 godina bili prva stanica kod svih naših problema. Od prvog dana, od našeg prijemnog ispita koji smo pisali upravo u ovom amfiteatru, do našeg zadnjeg studentskog dana, postali ste dio naše obitelji i rado ćemo vas se sjećati. Ali sjećat ćemo vas onaki kako ste bili na referadi, a ne dok ste nas čuvali na ispitu. Hvala vam. Dragi ljudi, dio ste naše slagalice koju ćemo danas uokviriti u najljepši okvir i ponijeti u svome srcu. A vi sa sobom ponesite malo mirisa lavande koji smo pripremili za vas, koji ćete moći uzeti na izlazu, da vas ona uvijek posjeti na ovaj dan i mladost koja brzo prolazi. Hvala vam.